Perspektiva. Emisija koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Perspektiva. Blago onima koji su čista srca, jer će Boga gledati. Naziv je naše šeste radio emisije Perspektiva, koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Do sada smo imali priliku slušati o različitim blaženstvima o kojima Isus govori u Matejevom evanđelju, a današnje blaženstvo srca nalazimo u samom njihovom središtu. Max Lucado, američki pisac i pastor, je rekao sljedeće: ne brini o tome da imaš prave riječi, više brini o tome da imaš pravo srce. Bog ne traži elokvenciju, nego iskrenost. Slušate emisiju Perspektiva. Poslušajmo pjesmu Ko će uzići na goru Jahvinu sa albuma Buka Vesela. Cijeli album možete naći na YouTube kanalu Novi Most Media. Yeah.
Današnju poruku donosi nam Sanela Hajder, teologinja i magistra engleskog jezika. Lijep pozdrav svim slušaocima Radio Jajca. U današnjoj emisiji govorit ću o šestom blaženstvu, koje nalazimo u Matejevom evanđelju 5. glavi. I ono glasi: blago onima koji su čista srca, oni će Boga gledati. Što znači biti čista srca? Ko su ti za koje Isus govori da imaju čisto srce? Kada razmišljamo o konceptu čistoće, uglavnom pomislimo na izvanjsku čistoću, bilo našeg fizičkog tijela, bilo stvari oko nas. No u kontekstu čistoće o kojoj Isus govori u ovom blaženstvu, vanština nije fokus. Ono što je uvijek bilo fokus u Božjim očima jeste čistoća srca. Srce kao organ koji održava život igra veliku ulogu u Bibliji. Bog je kroz stoljeća svom narodu govorio koliko mu je stalo na unutarnjoj promjeni. Tako nam i Izreke, 4. glava 23. stih najbolje opisuju važnost zaštite srca. A iznad svega, čuvaj svoje srce, jer iz njega izvire život. Pisac Izreka zapravo govori da će ono što je u našem srcu postati riječi i stavovi. Drugim riječima, sve što činimo teče iz njega. Drugi opet prijevod kaže: dobro pazi na svoje srce, jer ono određuje pravac tvog života. U biblijskom komentaru o blaženstvima, David Guzik za ovo blaženstvo veli da je izraz čistoće srca na drevnom grčkom u sebi sadržavao ideju iskrenosti, jasnoće, izravnosti, čestitosti i otvorenosti. Također, riječ čistoća u sebi sadrži dvije ideje, unutarnju moralnu čistoću za razliku od ceremonijalne čistoće. Bogu je najviše stalo do naših srca i onoga što uistinu želimo za svoj život. Za razliku od drugih religija, kršćanstvo uvodi Boga koji ne samo da nas bezuvjetno voli, već nas želi upoznati, provoditi vrijeme s nama i ponuditi milost i ljubav koju nikada nismo i nećemo zaslužiti. Znamo da je to istina jer nas bezbroj puta u Bibliji Isus poziva da mu se približimo. U Matejevom evanđelju 11. glavi Isus kaže: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Isus želi da ga iskreno tražimo ili da mu iskreno dođemo u svim okolnostima, u vremenima radosti i kušnji i da mu povjerimo svoj život. Od svih blaženstava koje smo naveli kroz ove emisije, ova tema najjasnije osvjetljava ovo šesto blaženstvo koje se nalazi u Mateju 5. glava 8. stih. Blago onima čista srca, oni će Boga gledati. U Novom Zavjetu riječ u grčkom jeziku koju mi prevodimo kao srce, kardija, se odnosi ne samo na fizički organ, nego na um, volju, pa čak i na unutarnjeg čovjeka. Um i volja su mjesta sa kojih donosimo odluke. Svaka odluka koju donesemo, sve što izaberemo, proizlazi iz volje ili iz uma, odnosno naših misli i osjećaja. Tako se u biblijskom leksikonu srce smatra centrom fizičkog i duhovnog života. Kao što možemo vidjeti, srce igra veoma važnu ulogu u donošenju odluka, počevši od odluke da slijedimo Krista. I zbog toga mi shvaćamo kolika je važnost ovoga stiha. John Kessler, predsjednik pastoralnih studija na Biblijskom institutu Moody u Americi, zaključuje: obzirom da sve što činimo proistječe iz našeg uma, onda i ima smisla da stavimo ogradu ili stražu oko njega. Drugim riječima, da ga čuvamo tako da možemo zaštititi stvari koje činimo. Isus ne gubi vrijeme s učenicima govoreći o vanštini, jer on zna da se prvo naša srca moraju promijeniti da bi se promjena očitovala izvana. Kada iskusimo tu promjenu iznutra, naše ponašanje, djela i izvanjski životi se kao rezultat toga mijenjaju. Isus želi da mi iskreno u svojim srcima želimo stvari koje su njemu ugodne i onda će naši životi odražavati te iste stvari. Kada primimo Krista u svoje srce, to jest kada prepoznamo Isusa kao svoga osobnog spasitelja i otkupitelja, kao gospodina i odlučimo slijediti ga, on donosi tu transformaciju u naše živote. Naša ljubav prema njemu će se preobraziti u glad da ga spoznamo i žeđamo da budemo poput njega. Takvo srce je čisto, srce koje želi ništa više nego da bude s Bogom, jer je to uistinu pravi smisao života. Da budemo gladni i žedni njegove prisutnosti.
U ovome blaženstvu Isus također obećava da će oni koji budu održavali čisto srce vidjeti Boga. On nije impresioniran riječima koje izgovaramo ili djelima koje pokazujemo ljudima. Bog poznaje naša srca i naše želje i to je ono što ga najviše interesuje. U Starom zavjetu u knjizi proroka Jeremije Bog poziva izraelski narod da obreže svoja srca i da se njemu vrati. Po fizičkom obrezanju Izraelci su imali privilegiran status izabranog naroda, pa ipak oni bi se svaki put zbog neposlušnosti strmoglavili u svojim grijesima, ne držeći se propisa i zakona kojim je Bog nalagao da bi imali i uživali miran život u obećanoj zemlji. Kada god ne bi poslušali Boga, zaglavili bi se u grijehu koji je na koncu i odveo u ropstvo. Zakon je bio namijenjen da ih štiti, da im bude učitelj, sve dok nije došao Krist, veli Pavle u poslanici Galaćanima. Sada, sjedeći na gori i slušajući riječi Kristove, narod svojim očima gleda u njega. Ispunjenje zakona i proroka, živoga učitelja, koji im nudi novi zakon ljubavi. Blago vama koji ste čista srca. Drugim riječima, blago vama čija srca su takvog stava poniznosti, koji shvaćate da bez Boga ne možete ništa i da će vas vaši grijesi strmoglaviti u pakao ako ne dozvolite da vas ja iznutra promijenim, da vaše srce očistim, da ono kuca za mene. Srce koje će biti od mesa, a ne više od kamena, kako veli starozavjetni prorok Ezekijel. Psalmista se očaran Božjom slavom pitao, tko to može stati pred Boga? Ovo blaženstvo odzvanja u psalmu 24. Tko će uzići na goru Jahvinu? Tko će stajati na svijetom mjestu njegovu? Onaj u koga su ruke čiste i srce nedužno, duša mu se ne predaje ispraznosti i ne kune se varavo. On blagoslov prima od Jahve i nagradu od Boga spasitelja svoga. Čistoća srca je željeti samo jedno, a to je tražiti lice Božije. Suprotno čistoći srca je licemjerstvo. John Kessler smatra da je licemjerstvo u suštini lažno predstavljanje pred Bogom i čovjekom. Ima li čovjeka koji može stajati pred licem Božijim? Psalmista kaže, samo onaj koji se ne pretvara pred Bogom, ne daje svoju dušu onome što je pogrešno i ne kune se prijevarno. Nema nikakve zle pokvarene namjere. Svojom krvlju Isus nas je očistio da bismo mogli stajati pred njim u njegovoj prisutnosti. Otvorio nam je direktan put do Oca dajući sebe radi nas, ne zato što je morao, nego zato što je htio. Pred njim stojimo čisti zbog riječi koju nam je dao. No grešni smo ljudi i ne živimo savršenim životima. Biti grešan ne znači opravdavati svoje stavove i djela, nego spoznati svoju potrebu za Bogom i njegovim spasenjem, shvatiti Božju veličinu i našu nemoć, našu potrebu za promjenom. Ovo obećanje da ćemo Boga gledati, to jest On će nama dozvoliti da ga gledamo, odnosi se na unutarnju preobrazbu i ono što John Stott predlaže, da se iznutra čistimo od moralnih nečistoća. Osoba koja ima čisto srce je ona koja se predstavlja onakva kakva jeste, autentična pred Bogom i čovjekom. Zbog stanja svoga srca mi smo žalosni pred Bogom i On nam nudi promjenu. Dok smo na ovoj zemlji, mi smo u svakodnevnoj promjeni, procesu čišćenja, usavršavanja, zrelosti. A to se događa samo onda kada dozvolimo Duhu Svetom da nas mijenja. I dok njega gledamo, dok njega nasljedujemo, mi doživljavamo unutarnju transformaciju. Čiste ruke i čisto srce označavaju integritet, jedinstvenost, odanost, nepodijeljenu odanost. Korijen riječi integriteta znači cjelovitost, što znači da naši postupci nisu izbori koje stavljamo ili skrivamo kako se nama čini zgodnim, već proizlaze iz našeg bića. Interesantno je da Isus ovaj blagoslov čistoće srca izgovara nakon blagoslova iskazivanja milosrđa. Čistoća srca ne proizlazi iz savršenstva naše volje, nego iz primanja Božje milosti. Blago onima koji su čista srca jer će Boga gledati. Da, ove riječi pokazuju moju potrebu za Bogom. One me motiviraju da zazovem Krista da me očisti, ali mi ujedno pokazuju i moju budućnost. One ukazuju na dan kada će moja borba biti gotova i moja preobrazba potpuna,
Istovremeno, Krist poziva svakoga da teži tražiti Boga, da mu se približi, da osjeti Božju sigurnost, prihvaćanje, oproštenje, snagu. Težimo i mi da imamo čisto srce, da bismo mogli vidjeti i osjetiti Božju stvarnost i njegova djela u svom životu. Slušate emisiju Perspektiva. Danas nam je Sanela govorila o blaženstvu onih koji su čista srca. Interesantno je da Isus ovaj blagoslov čistoće srca izgovara nakon blagoslova iskazivanja milosrđa. Čistoća srca ne proizilazi iz savršenstva naše volje, nego iz primanja Božje milosti. Blago onima koji su čista srca, jer će Boga gledati. Da, ove riječi pokazuju moju potrebu za Bogom. One me motiviraju da zazovem Krista da me očisti, ali mi ujedno pokazuju i moju budućnost.
One ukazuju na dan kada će moja borba biti gotova i moja preobrazba potpuna. Istovremeno, Krist poziva svakoga da teži tražiti Boga, da mu se približi, da osjeti Božju sigurnost, prihvaćanje, oproštenje i snagu. Težimo i mi da imamo čisto srce, da bismo mogli vidjeti i osjetiti Božju stvarnost i njegova djela u svom životu. Poznati britanski pisac C.S. Lewis za srce je rekao sljedeće: sa sigurnošću možemo reći onima čistog srca da će vidjeti Boga, jer samo oni koji su čistog srca to i žele. Slušate emisiju Perspektiva. Nek ti bude žrtva to, ja dajem tebi život svoj i slavim te. Nek ti bude žrtva to, ja dajem tebi život svoj i slavim te. Žrtva to, ja dajem tebi život svoj i slavim te. Nek ti bude žrtva to, ja dajem tebi život svoj i slavim te. Ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim i slavim te. Ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim i slavim te. Dok vatra gori u nama, tvoj duh nas sada ispunja, mi slavimo te. Dok vatra gori u nama, tvoj duh nas sada ispunja, mi slavimo te. Ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim, duha tvoga volim i slavim te. Ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim i slavim te. Ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim, ja duha tvoga volim. Slavimo.
iz ljubavi smo tu, iz ljubavi smo tu, iz ljubavi te slavimo. Iz ljubavi smo tu, iz ljubavi smo tu, iz ljubavi te slavimo. Iz ljubavi smo tu, iz ljubavi smo tu, iz ljubavi te slavimo. Ja duha Tvoga volim, ja duha Tvoga volim, ja duha Tvoga volim i slavim te. Ja duha Tvoga volim, ja duha Tvoga volim, ja duha Tvoga volim i slavim te. Žrtva tvoja dajem tebi život svoj i slavim te. Nek ti bude žrtva tvoja dajem tebi život svoj i slavim te. Došli smo do kraja naše današnje emisije koju možete ponovo poslušati na našem YouTube kanalu Perspektiva ECJ ili na našoj Facebook stranici Perspektiva ECJ. Lijep pozdrav i do slušanja sljedeći utorak. Perspektiva. Slušali ste emisiju Perspektiva koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Emisiju je uredila i vodila Edina Hajder. Tehnička obrada Matt Hellier i Sanela Hajder. Za više informacija o emisiji, kao i za vaše komentare i pitanja, posjetite našu Facebook stranicu Perspektiva ECJ, Instagram profil Perspektiva ECJ ili nam pišite na e-mail adresu perspektiva@gmail.com.